Svoju neospornu kvalitetu i potencijal još je jednom potvrdila 14-godišnja Mihajla Lazić, koja se izborila za nastup na kadetskom prvenstvu Europe u mađarskom Debrecenu, premda je 2 godine mlađa od ostalih igračica. Za nju je ovaj nastup bio od velike koristi zbog stjecanja iskustva. Pa da, prvo sam bila mjesec dana na pripremama sa U16 reprezentacijom. Izborila sam se među 12 i Europsko prvenstvo je bilo u Debrecenu. Tamo smo, glavni cilj je bio ostati u A diviziji jer je kao 9-8 generacija malo slabija od 99. godišta. Bio je cilj ostati znači, u A diviziji, a malo je falilo da uđemo u četvrt finale što bi šokiralo dosta ljudi. A onda kada smo izgubili od Turske za ulazak u četvrt finale, ništa nije bilo gotovo i dalje smo išli igrati. Nakon povratka iz Mađarske, Mihajla se priključila svojoj mlađe kadetskoj reprezentaciji s kojom je u Slovenj Gradecu osvojila 3. mjesto na tamošnjem jakom turniru, koji je bio neslužbeno europsko prvenstvo. Osim toga, mlada Lazić proglašena je za najkorisnijom igračicom turnira, te je bila i najbolji strijelac. To mi je motiv i da dalje nastavim tako trenirati i da se sve ostvaruje, sve se može kad se hoće. To je prvi put da jedna Hrvatica uopće proglašena za MVP na tom natjecanju, kažem, najbolji strijelac, najbolji igrač prvenstva. U vrhu je europske mlađe kadetskih košarkašica, znači jedno veliko priznanje nama, najprije njoj i roditeljima naravno, ali i klubu i kažem, podstrek i svim ostalim curama da idu tim stopama, imaju dobar primjer i u ovim starijim curama koje su evo, od Dragice Drmić pa nadalje. Uz Mihajlu Lazić ovog je ljeta u juniorskoj selekciji bila i Antonija Božić, koja je igrala na europskom prvenstvu u Portugalu, na kojem je Hrvatska osvojila 8. mjesto. Ostale igračice kluba u svim uzrasnim kategorijama trenirale su svaki dan od 1. srpnja u dvorani Vijuš prije podne od 9 sati i tako će biti sve do početka nove školske godine. Sutra 15 igračica kluba u sklopu međunarodne razmjene mladih zajedno sa ženskim košarkaškim klubom iz mađarskog grada Baje odlaze u Selce na 10 dana. Osim odmora i uživanja u morskim radostima, bit će treninga i utakmica. Mislim da je jedan dobar vid motivacije za daljnji rad. Sve ostale cure isto mogu očekivati jednog dana će i mi otići besplatno na more, družit se. Mislim da je zahtjevno. Radimo tu međunarodnu razmjenu u suradnji sa Europskom komisijom, ona financira, a sve u sklopu programa Mladi na djelu. U krajnjem slučaju među najboljima su u Hrvatskoj, što je nama ponos, jel? Kažem, mislim i u ovom gradu da bi trebalo biti ponos. Pa da, u Selcu to je 10 dana odmora, to trener naglašava cijelo vrijeme, idemo se odmoriti, a onda kad dođemo idu pripreme i nova sezona kreće, novi uspjes. Glavni cilj je popraviti prošlogodišnje rezultate ili da bar tako ostanu, ako najbolje. Vrijedi izdvojiti da su 4 igračice Broda na Savi nedavno u Splitu osvojile naslov pobjednika na završnici sportskih igara mladih. U svom godištu igračica rođenih 96. i mlađe nastupile su Irena Kolesarić, Martina Jelavić, Iva Švajcer i Martina Panđa Brnić.